se javio uvaženi kolega Ivan Pernar. Nema ga, zahvaljujem. Sljedeći se za raspravu javio uvaženi kolega Nikola Grmoja. Izvolite. Poštovani potpredsjedniče, evo na kraju jedino pitanje ovdje koje je bilo i na početku nakon ove sve silne rasprave, žele li zastupnici u ovom Visokom domu podržati to da nama rastu plaće ili da ostanu na istoj razini. Nekima će se ovim našim prijedlogom plaće čak i smanjiti, to su oni koji imaju više od petero djece. Mi smo napravili kalkulacije i pokušali napraviti to što pravednije, znači da onima koji imaju više djece se ne dogodi ovaj taj negativni efekt da im plaće čak budu i manje, i napravili smo mnoštvo kalkulacija i onda izašli sa ovim koeficijentima, ali nažalost to ne može spriječiti da oni koji imaju više od petero djece, na primjer tu je ministar Slaven Dobrović, da njima plaće, ako ovaj prijedlog prođe i ako dobijemo podršku za njega, da im plaće budu manje nego što su sada. Znači osnovno je pitanje, smatramo li mi da zbog svega onoga što je politika napravila u Hrvatskoj posljednjih 20 godina, o čemu je govorio i kolega Pupovac, a i on je u tome sudjelovao i svi oni koji su bili dio vladajućih većina, je li pravo vrijeme da nama rastu plaće. On je sudjelovao u tome, znači u tim odlukama koje su Hrvatsku dovele u ovu situaciju, priča načelno, ne govori konkretno, ne govori tko su odgovorni. Ja uvijek vrlo konkretno prozivam ljude imenom i prezimenom koji su odgovorni za određena događanja u Hrvatskoj, i sada imamo samo jedan izbor i to je na savjest svim saborskim zastupnicima. Oporba kaže da se mi pozivamo samo na njih i da tražimo potporu za ovaj zakonski prijedlog. Ne, ja potporu, gospodine potpredsjedniče, tražim za ovaj prijedlog i od vas, tražim i od kolega sa moje lijeve strane, znači jer mislimo da nije trenutak da sada nama rastu plaće. Nama se predbacuje porezna reforma. Porezna reforma je porezno rasterećenje za sve one koji imaju više plaće, za IT stručnjake, liječnike. Mi smatramo da njima plaće trebaju rasti, da je dobro da ih zadržimo u Hrvatskoj. Predlagali smo ministru Mariću da se više rasterete i srednje plaće, to bi bilo negdje oko 800 milijuna kuna, još jedan udar na proračun, ali to u ovom trenutku nije bilo moguće. Ministar je dao garanciju, znači ako situacija bude ovakva kako sada se čini da će biti, a očit je i porast svih pokazatelja, da će se onda ići u tom smjeru, i mi smatramo da se treba i povećati minimalna plaća, i ova Vlada je to nedavno napravila. I to je veće povećanje nego što je Vlada SDP-a napravila u 3 godine. Znači jednom odlukom više nego što je Vlada SDP-a napravila u 3 godine kroz 2 svoje odluke. Jasan je smjer i MOST-a i ove Vlade, znači na čelu s premijerom, naravno i ministra Marića. I mi smo spremni sve one amandmane koji su dobri podržati, ali morate shvatiti da određeni amandmani imaju i učinak na državni proračun. Ovaj amandman nema nikakav, odnosno ovaj naš prijedlog nema nikakav učinak na proračun, da pače više će novca ostati u proračunu zbog ovog prijedloga. I ne vidim razloga, ako se svi slažemo, da naši građani nas doživljavaju kao one koji imaju visoke plaće, koji ne donose dobre odluke, dok se ta percepcija ne promijeni, dok se pokazatelji ne promijene, da plaću zadržimo na sadašnjoj razini. Ako pokazatelji budu bolji, onda možemo razmišljati o drugim odlukama. Nisam želio uvrijediti kolegu Pupovca na bilo koji način, ali on je mene osobno uvrijedio. Ova njegova linija koju ima, evo sad je otišao, vjerojatno je takva zato što od izbora do izbora trče od vladajućih, znači pređe dobru kilometražu i onda je u jako dobroj formi, ima jako dobru liniju. Znači ja nisam takav, imam svoj stav, ne trčim za bilo kim i neću trčati, uvijek ću jasno iznositi svoj stav i o svim ovim problemima kojima je kolega Pupovac govorio, ja ću jasno govoriti u ovom Visokom domu. Hvala. Zahvaljujem uvaženom kolegi Nikoli Grmoji, zaista bih vas još jednom molio i apelirao na vas da se držimo teme i da se ne vraćamo nazad gdje smo već bili i što smo prošli. Odgovor na, odnosno replika, uvaženi kolega Marko Vučetić, izvolite.
Zahvaljujem. U ovoj raspravi popodnevnoj smo gotovo najčešće čuli pojam populizam. Međutim, čini mi se da je ovom domu svojstven i jedan drugi pojmovni par, a to je elitizam. Možete li mi reći, držite li da se ovim zakonom, makar na simboličkoj formi, pokušava raskrinkati i dimenzija ovog političkog elitizma? Zahvaljujem. Zahvaljujem uvaženom kolegi Marku Vučetiću na replici. Odgovor na repliku, uvaženi kolega Grmoja, izvolite. Da, znači šalje se poruka hrvatskim građanima, mi znamo u kakvoj ste vi situaciji. Mi znamo da ne primate plaće, mi znamo da ne radite, mi znamo da nemate od čega živjeti, mi znamo da nemate od čega svoju djecu školovati i mi zbog toga donosimo ovaj zakon da nam plaće ne bi rasle, da bi pokazali da imamo sluha za vas. Ja se mogu složiti s kolegama iz HDZ-a koji kažu ako smanjimo dužnosničke plaće, nitko tko je sposoban neće ići u politiku jer će negdje drugdje imati veće plaće i to je činjenica. Ali jednostavno sada nije trenutak za rast dužnosničkih plaća. A mi znamo kolike plaće imaju saborske službe, ovi ljudi ovdje koji su nam svima na usluzi. I moramo biti svjesni kako žive hrvatski građani. Moramo biti svjesni toga što misle o politici i o političarima. Što misle o odlukama u kojima je sudjelovao i gospodin Pupovac. A to ne znači da je ovo najbitnije pitanje. Ovo je jedno od nebitnijih pitanja. I bit će vremena i bit će mjesta da o svim pitanjima koje otvaraju i kolege iz Živog zida, koje otvara kolega Aleksić, koje otvara kolega Mišić, koje otvaraju kolege iz oporbe i naši partneri iz HDZ-a, da o njima govorimo. Ja mislim da treba vratiti, znači, dignitet ovom Saboru, da on bude centar i mjesto odlučivanja, ne da nam kolege predbacuju zato što nemamo mišljenje Vlade. Pa ne moramo imati o svemu mišljenje Vlade. Možemo li o nečemu imati svoje mišljenje? Pokažimo svoje mišljenje, pokažimo svoj stav, pokažimo hrvatskim građanima da znamo u kakvoj situaciji oni žive i u kakvim okolnostima, znači svaki dan se dižu, idu na posao ako ga imaju i u kakvim okolnostima odgajaju i školuju svoju djecu. Zahvaljujem uvaženom kolegi.